10:30, pola sata prije početka sastanka Savjeta za mlijeko u Zagrebu, mljekari su blokirali Osječku zapadnu obilaznicu s 40-ak traktora. Iako sastanak tada još nije ni počeo, mljekari su očekivali pozitivan odgovor na njihove zahtjeve, dodajući kako je 8 dana prosvjeda previše, te kako se problem mora riješiti i kako ne bi propala dosadašnja ulaganja države u mljekarstvo. Nezadovoljni što je točka o otkupnoj cijeni mlijeka stavljena kao zadnja na današnjoj sjednici Savjeta za mlijeko, predstavnici Hrvatskog saveza udruga proizvođača mlijeka napustili su sastanak nakon 15 minuta bez dogovora o cijeni mlijeka, pa će mljekari pismo sa svojim zahtjevima uputiti premijeru Zoranu Milanoviću. Zbog svega su mljekari najavili mogućnost potpune blokade prometnica, povećanje broja punktova i pokret za Zagreb prema ministarstvu i Vladi Republike Hrvatske. 100-tinjak Osječana danas je besplatno popunilo svoje zalihe svježeg mlijeka, ali ne u okviru humanitarne podjele, već u očajničkom potezu proizvođača mlijeka koji 9. dan na ovakav način traže pozornost javnosti. 1,5 litara mlijeka s 10-ak farmi iz Đakovštine podijelili su građanima na središnjem Osječkom trgu, a u velikom odazivu ne vide želju da se neko grebe za litru dvije, već podršku u svojim traženjima. Proizvođači mlijeka iz Osijeka su poručili Zagrebu da ne može od njih tražiti ispunjavanje obveza, a ministarstvo to ne radi. Katolički vjernici danas misnim slavljima diljem Hrvatske obilježavaju čistu srijedu kojom započinje vrijeme korizme. Korizma je vrijeme od 40 dana od čiste srijede do velikog petka koje služi kao priprava za Uskrs. Korizma započinje obredom pepeljenja. To je stari obred kojim su se obraćeni griješnici podvrgavali pokori. Pepeo je simbol pokore i poziv je kršćanima da razviju duh poniznosti i žrtve, a također posjeća da je Bog velikodušan i milosedan prema onima koji mu se obraćaju pokorna srca. Dobiva se od blagoslovljenih grančica palme korištenih na cvjetnicu prethodne godine. Više od polovice stambenih zgrada u Osijeku prema saznanjima udruženja stanara na nelegalan način plaća blagajnice, čistačice i domare. No tome bi uskoro trebao doći kraj. Naime, inspekcijski nadzor porezne uprave u tijeku, a u prilog tome ide činjenica kako se u zgradi 32 na Sjenjaku već stalo na kraj spomenutim neregistriranim djelatnostima. Iz udruženja stoga pozivaju sve suvlasnike zgrada da preko svojeg predstavnika stanara pronađu odgovarajuću tvrtku koja će te poslove obavljati za njih. Kažu i kako je moguće ugovor sklopiti i preko upravitelja zgrade. U svakom slučaju, bilo koja mogućnost bolja je od onoga što čeka sve koji rade na crno. Spomenuti trojac iz zgrade 32 mora vratiti više od 52 tisuće kuna, a čeka ih i prekršajna prijava zbog kršenja zakona o porezu na dohodak. Osječki šahovski savez i šahovski klub Dragovoljac Sveti Josip Radnik organizatori su otvorenog pojedinačnog prvenstva grada pod nazivom Open Osijek 2012. za igračice i igrače svih uzrasta. Prvenstvo će trajati od 23. do 26. veljače u VIP prostoru dvorane Gradski vrt, a igrat će se 7 kola po švicarskom sustavu. Ovo je jedini turnir otvorenog tipa na području Osijeka koji se boduje za međunarodnu FIDE te nacionalnu CRO rating šahovsku listu. Svečano otvaranje prvenstva i izvlačenje parova prvog kola na rasporedu je sutra 10:45. Za sutra prognostičari u kopnenom području najavljuju maglovito ili oblačno jutro. Tijekom dana bit će djelomice sunčano, a kasno poslije podne možemo očekivati postupan porast na oblake, te na večeri malo kiše. Puhat će slab do umjeren jugozapadni vjetar, temperatura zraka kretat će se od jutarnjih -4 do najviših dnevnih 5 Celzijevih stupnjeva.